povodom pete godišnjice rada prihvatilišta za beskućnike u Rijeci. Jedno od zbivanja je otvorenje izložbe u Filodramatici. Izložbu smo nazvali Primijeti me. Htjeli smo javnost riječku upoznati sa problemom beskućništva, još jedno malo im posvijestiti da među njima žive ljudi koji su u potrebi, malo dočarati i zakon i ljude koji su prošli kroz prihvatilište, kako je tekao njihov proces resocijalizacije. Evo, ova se ideja rodila zahvaljujući našim volonterima, Elvisu, Slađani, Dari, Dijani, Dejani i svima koji su sudjelovali u ovome. Ja im se ovim putem zahvaljujem i nadam se da će primijetiti i slike koje su cure izradile, koje ćemo napraviti u jednoj aukcijskoj, evo, izložbi. Tijekom ovih tjedan dana mogu ljudi koji dolaze, posjetitelji, ponuditi cijenu za slike i 6.4. kada zatvaramo izložbu od 18 do 20 sati moći će preuzeti fotografije koje su kupili, a sva sredstva humanitarna koja skupimo idu za rad prihvatilišta. Pa evo, fotografije koje su u boji, koje predstavljaju naše beskućnike i njihov život, pokazuju i dočaravaju građanima sam put beskućništva, mjesta na koje smo ih pronašli, kako su došli u prihvatilište. Zatim vidite neke situacije iz njihovog života u prihvatilištu, resocijalizacijske programe kojima su bili uključeni, od nastajanja muzičkog benda do prodaje uličnih svjetiljki, kreativnih radionica, radova u vrtu, do izlaska iz prihvatilište i jednog svjetlijeg pogleda u život, a slike crno-bijele, zapravo fotografije na platnu, koje su, evo, uz našeg sponzora Sliku i sve ostale medijske pokrovitelje, naše cure uspjele izraditi. Snimile su, recimo, jedne beskućničke, beskućnički život, ja bih rekla, u gradu Rijeci, znači motivi su uglavnom more, jer mi smo ipak grad na moru. Evo, neki trenuci njihovog života, sjete, cure su to zapravo htjela i zabilježiti crno-bijelom fotografijom i mislim da, osim ureda, da može krasiti i svaki dom. Pa evo, izložba je nastala nekako i slučajno na ideju Slađane, moje zaručnice i mene i ostalih ljudi u prihvatilištu, da na jedan interaktivni način ponudimo ljudima pogled. Znači, sama biti da i kad se uđe, da se ide sa te lijeve strane gdje slike pokazuju život prije prihvatilišta, ono pokazuju izvatke iz zakona, povelje ljudskim pravima, koji se zapravo gradu i države se njih ne drže. Na kraju, kako izložba ide, dolazimo do područja te resocijalizacije, znači samoga rada u prihvatilištu. I nakon toga dolazi treći dio, znači nakon prihvatilišta, kakvi su ljudi u procesu resocijalizacije, kako je završen. I na samom kraju imamo stolić sa vazom koji zapravo pokazuje da, znači, od tog madraca do na podu i staroga kruha i ne znam, tog opijanja i sakupljanja boce, nakon prihvatilišta bude zapravo to. Znači, bude sasvim novi čovjek.